Josipe, dobrodošao na četvrto izdanje Falkensteiner Punta Skala Zadar Open turnira. Šteta što rezultatski nije bilo uspješnije, ali vjerujem da je bilo novo iskustvo igrati protiv tako jakog suparnika. Možeš li mi dati komentar na odigrani meč? Hvala vam i stvarno veliko ovo iskustvo. Meč je bio solidan, ja sam odigrao malo lošije, protivnik odigrao baš dobar meč i rezultat je pokazao svoj kako se odigra, tako da moglo je bolje, ali dobro iskustvo. Dobio si pozivnicu za kvalifikacije. Možeš li mi reći koliko tebi kao igraču znači takva pozivnica? Pa puno znači, jer igram protiv igrača koji su na visokom nivou, te turnire ne mogu upasti ovako sam sa svojim rankingom i tako da mi puno to znači i zahvaljujem se Savezu na wildcardi. Reci mi kako su planovi sljedećih mjesec, 2 dana, imali novih turnira na vidiku? Pa sada je 2 tjedna treninga pa se nadam možda Split Challenger odigrati. Dubrovnik ima Split Bowl, tako da ima sa Hrvatska turneja još turnira, pa eto to ću igrati sljedeći. Sretno Josipe i nadam se da se vidimo do godine opet ovdje. Hvala također.